Evo onda možemo i početi, pošto se odlično čuje moje ime je Balint i kao i svaki ponedjeljak i večeras imamo jedan webinar sa mnoštom novih informacija i naravno da sve funkcionira. Evo vidjeli ste neke nove video materijale, oni koji prate redovito službene web stranice, imamo ih nekoliko ja uvijek predlažem da uvijek samo službene stranice pratite. Lijepo je vidjeti kada neko nešto objavi, pa malo uveliča, pa ubrza i tako. I onda poslije toga kažemo pa firma je to rekla. Jel? Naravno da nije. Ono što firma, kompanija Skyway službeno objavi, to je službeno, to je zvanično, a ono što netko napiše i objavi to nije službeno. Čak i ovaj webinar koji ja držim nije službeno jer ja nisam zaposlenik kompanije, nego sam isto jedan od investitora kao i svi vi koji slušate. Jedino što sam se obavezao da ću informacije koje dobivam proslijediti dalje. Naravno uvijek može biti i neka greška ako dobijemo krivu informaciju, događalo se ali zato uvijek više volim dati informaciju koja je službena, pa bude možda malo manje informacija od nego da se puno priča, a sve bude manje. Imao sam tu jednu, sliku, ali sada vi ne mogu naći. Uspućemo je staviti pa ćemo i to malo pojasniti. Htio sam samo pitati da li imamo danas novih ljudi koji još nisu slušali webinar. Evo, znašao sam ovu sliku pa ćemo odmah pokazati dobro svi smo znači e, naši što bi se reklo tako da možemo Ima, imam danas jako puno informacija evo recimo jedna informacija koja e, je počela sada kružiti da je prodano <laughs> <Pardon. clears throat> ja se još uvijek mučim sa ovim mojim, ne znamo, nimi je li to alergija. Dakle, ovako, ovo je jedna neslužbena informacija, ja nisam nigdje vidio, ako neko nađe na službenim web stranicama, neka mi javi, da 98% dionice je prodano, 2% je ostalo, ja pretpostavljam da je to tako, jel', ali, došlo je do dosta informacija, ljudi počeli ono svašta govoriti. Da je ostalo 8 milijardi. Dakle, to je, to je netko napravi ovu sliku napisao, nacrtao i objavljivao. I sad kad vi reklamirate i stavite ovu sliku onda naravno da će vas iz Skyway, to je sam jedan primjer zvati, odnosno postati mail da maknete to, jel? Zato što to nije službena informacija. <gled> Skyway e, se trudi da u svakoj zemlji, e, koliko god je moguće da se radi službeno, da, da se, da nema problema sa investitorima, sa, sa vladama <gled> i iz tog razloga jako važno da se i držimo. Evo, kolegica Vesna iz Beograda, ja se zahvaljujem ovom prilikom, ona je prevela naš imidž kompanije, ja ću to staviti, ako ona to dozvoli, u back office, odnosno u našu Skyway World grupu u Facebooku, pa ćete moći pogledati malo to. Uglavnom, što se ne smije reklamirati? Pripisivanje državnim službenicima nešto što nikada nisu radili u skyway Na Naprimjer, naslove poput Putina sa Skyway-om, neki šejk je kupio Skyway dionice, sada je to tvoj red, Lukašenko je odobrio Skyway-u on je dao zemljište jel ali nije on znači u suradnji sa SkyVem, ne, ne vodi on kompaniju i tako dakle takve stvari pretjerivanje u činjenicama ili laž kada se kaže da će dionice izaći u, na burzu za mjesec dana ili kad se da neka konkretna informacija koja je lažna nikad nije objavljena od zvaničnih izvora i tako znači nekakve stvari uložite 100 dolara, imat ćete 10.000 posto za 250 dolara ćete živjeti na dividendama i takve stvari. Zašto je to važno? Jer to će kad tad neko vidjeti i onda naravno pita se u SkyWayu i onda se optuži. Skyway, kao što je Belgija to napravila, da Skyway nelegalno prodaje dionice. Pa Skyway nikada nije ni nudio dionice, ali mi koji radimo reklame, mi nudimo dionice. Znači, treba razumjeti što je Skyway. Dakle, Skyway je jedna kompanija, na čelu sa koji koja, evo samo da smanjim i mobitel, danas sve nešto na brzinu, koja je stvarana 40 godina i pripremana, i evo baš na ovoj slici se to i vidi, i prije 4 godine su odlučili financirati taj projekt. E sad, nisu izašli van na vanjsku burzu, jer to nemoguće napraviti, nego su se odlučili sa malim investitorima. Znači tipa crowd investing, i mi sada, u stvari kao što je Jela napisala u Facebook grupu, mi dobrovoljno dajemo, posuđujemo naš novac. Dakle, ne kupujemo sada dionice. Taj novac će, će se sada upotrebljava za financiranje, znači sve ono što je potrebno. Od proizvodnje, od istraživanja, odlazak na te sajmove izgranje ekoparka, naravno, najveći trošak, plaćati ih 500-600 ljudi koji rade u tom projektu. Dakle, mi to financiramo. I novac, odnosno kompanija, kada stasa na svoje noge, kada počne prodavati i izgrađivati ciljane projekte, tada će ona izaći van na burzu, a ekvivalent novce odnosno što smo mi kupili od njih mi tu već vidimo naše dionice i taj, mi ćemo toliki broj dionica dobiti znači one potvrde što mi imamo i nominalna vrijednost je jedan dolar dakle ne, ne treba se sad odmah uplašiti da kompanija skriva i to a Treba razmišljati i, i gledati realno. Dakle Kompanija sada je toliko već napredovala i ide, ide prema naprijed, da e, mislim da onaj koji sumnja ili nešto e, krivo piše, on nema apsolutno nikakve informacije o SkyWay. E, SkyWay je otvoren, mi sada drugog do 6.8. ćemo biti u Minsku obilazit ćemo eko park bit ćemo uh, jedan čitav dan tamo drugi dan ćemo imati seminar vozit ćemo se vjerojatno u tim vozilima dakle kompanija je otvorena za prikazivanje i uvijek uh, i sa istinitim tvrdnjama dakle ovo nije neka MLM kompanija koja uh, je nastala od uh, nekoliko uh, investitora nego jedna stvarno velika realna kompanija Čućate, danas imam stvarno evo, najviše informacija do sada od kad držimo ove webinare i tako da kompanija ima, ima već šta za pokazati, oni koji su prije 4 godine investirali oni nažalost, ma nijedan katalog pošteni nisu imali jel? dakle Mislim da je to jed, stvarno jedan veliki iskorak u svemu tome. Ovaj imidž, da samo još malo pogledam, da, ima tu službene grupe i sve, prevedeno je na naš jezik, tako da će svako moći razumjeti. i kad završimo webinar onda ću objaviti, pa da e, znate malo o čemu se radi. <gled> dakle, najvažnije je da ne prodajemo jeftino ovaj posao i, i da ne pretjerujemo. Dakle, da ne obećavamo, jer uvijek je to problem kad se puno obećava, a nije službeno i onda to ne bude, onda e, naši e, ljudi koji kasnije uđu kod nas postanu investitori, on, i to najčešće oni mali investitori, onda oni, oni njih ništa ne zanima. On je investirao svojih 250 dolara i on svaki dva tjedna nazove i pita kada ćemo ići na burzu i ništa drugoga ne zanima. Dakle, nije upućen u ove informacije, ne zna kako to sve ide a mi smo mu u našoj reklami obećali za 3 mjeseca izlazak na burzu i 1 dolar. I on će imati 25.000 dolara, a investiruje 250. Jel? Znači u tome je problem, jer kada dođe do problema, onda e, takvi investitori pišu kompaniji i zašto nije još na burzi i tako dalje. Znači sve ima svoje. Vi, ja znam da vi koji redovito pratite ove naše webinare i kada idemo na po gradovima, održavamo seminare. Baš me sad uhvatio kašalj prije pet minuta. I onda, vi koji to pratite, vi znate tijek događaja i sve. Jel? Ali oni koji ne prate, oni, oni samo to vide, znači oni gledaju onako naprijed e, i, i samo čekaju. Ja bih rado tim ljudima i ponudio otkup e, uloženog novca, pa ako treba i nešto više, e, da jednostavno oni nas ne nerviraju, ali onda su oni mirni. Tako da kaj, evo, ima takvih, možemo razgovarati, <clears throat> čisto radi mira u kući i za one nestrpljive osobe. E, idemo mi dalje sa informacijama. Evo, e, ima ovdje... Da. E, ima ovdje i u našoj grupi isto, e, sam objavio nedavno jednu krasnu vizualizaciju ili nešto, pa eto, nije realan projekt. Evo, ova slika je realna, <laughs> Unicar, Unicar je u voznom stanju, ali ne ono kad se prodaje auto pa napiše se u voznom stanju, a ona, <laughs> znate kako to izgleda, nego u pravom, realnom, veličanstvenom izdanju i e, bit će, bit će ovaj, to super. E, kada smo počeli raditi, onda je bila jedna, dvije, su bile jedne dvije vizualizacije, nije bilo ni projekata. I evo, drago mi je, Emilija nas čuje sada u Banja Dakle, ja ne znam nijednu kompaniju koja toliko informacija daje, pa malte ne svaki dan neke nove informacije, nešto od događanja, nešto tehnološki, nešto u medijima. Dakle, stvarno, stalno se nešto ovaj događa. Evo, jedna jako zanimljiva informacija. Počela je suradnja sa Dassault Systems, to je francuska kompanija. I sa njima će kompanija od 20. lipnja je objavila, dakle to je već 10. 15, 15 dana, da je počela suradnja. Kaže, Tvrtka Dassault System je objavila da je bjeloruska inženjerska tvrtka Skyway Technologies CO koja je specijalizirana za projektiranje, izgradnju i certificiranje inovativnih prometnih sustava uvela platformu 3D Experience u svoju kombinaciju razvoja inženjering, izgradnju i proizvodnju u jednom digitalnom okruženju. Razvijanje ideja proizvoda od koncepta do proizvodnje je složen proces koji uključuje rješavanje različitih zadataka. Implementacijom platforme 3D Experience Skyway tehnologija u potpunosti optimizira poslovne procese u cijelom lancu razvoja proizvoda, a također smanjuje operativne troškove. To će omogućiti stvaranje kvalitetnih transportnih sustava i korištenje novih mogućnosti za provođenje poslovnih zadataka kaže Aleksej Rizov, direktor tvrtke Dassault Systems. To znači da će u ranijem razvoju već vidjeti, otkloniti sve moguće greške i da se proizvod ili dio neki koji je potreban za proizvodnju ovih vozila brže proizvede i uz manje štete i manje gubitka vremena. Mi se nalazimo sada u fazi kada se naš projekt SkyWay približava završetku izgradnje ekotehnoparka, certifikaciju tehnologija i zatvaranje financijske konstrukcije. Pa će tako, vjerojatno, ove godine SkyWay provesti rješenje za prodaju dijela svojih dionica velikim investitorima. Ovo je sasvim službena informacija. <takle> dakle, nakon zatvaranja financiranja tehnologija skyway naš će projekt započeti nove poslovne procese, uključujući novi sustav financiranja i provođenja ciljanih projekata. Ekotehnopark <takle> SkyWay je eksperimentalni projekt tehnologije na strunama, kojeg je Junitski stvorio za testiranje i certifikaciju, a doveo do savršenstva i pokazuje ovu vrstu prometa infrastrukture, rješenja i sustave, a koje još nitko nije razvio i implementirao nikada u svijetu. Dizajniran je sustav velike brzine Skyway, a informacije o njegovoj izgradnji službeno će se objaviti na EcoFestu četvrtu kolovo za 2018. Zatim imamo tu jednu informaciju, ja čak imam ovdje i sliku, Evo ga, Evo. to je isto neslužbena bila informacija, to su Italijani napravili jednu tortu. Broj investitora našeg skavi projekta premašuje 300.000 ljudi. Dakle, službena informacija da trenutno na čitavom zemaljskoj kugli ima oko 300, malo više od 300.000 ljudi, a milion ljudi je plan sa ovim novim, to već neće biti sa ovim osnivačkim kapitalom, osnivačkim dionicama, nego će ići sa ciljanim projektima. Dakle, plan je skyway da proširi i da dođe do milijun investitora, a naravno mi koji budemo željeli, htjeli, mogli raditi dalje upravo ćemo raditi sa ciljanim projektima. Onda sljedeća informacija. Ovo je isto jako zanimljivo. Proizvodni kapaciteti naše tvrtke bit će dovršeni do kraja ove godine 2018 i konfigurirani za produktivnost do 10.000 transportnih modula godišnje. Ako netko nije čuo, evo ja ću tu ovdje i staviti. Dakle, kapacitet će ići proizvodnju 10.000 modula godišnje, a to je već veliko serijska proizvodnja. Onda, bilo je jedno pitanje koje su ljudi postavljali. Kaže, hoće li tvrtka početi kupovati dionice za jedan dolar od investitora, vjerovnika, jel tako se zove investitori, nakon zatvaranja financijske konstrukcije. I sad službeni odgovor firme je jedan dolar po jednom udjelu je nominalna vrijednost jednog Skyway udjela kada tvrtka izlazi na vanjsku brzu, burzu, a nije obećanje tvrtke za kupnju dionica od investitora s takvom nominalnom vrijednošću. Vrijeme Skyway razvoj projekta će pokazati kako će tržište reagirati i kako će se formirati cijena za jednu dionicu. Ali u svakom slučaju eh, oni stoje iza toga da izlaze sa jednim dolarom, Dakle, to je već i tako i službeno najavljeno i predano je na taj način. Dakle, samo je pitanje vremena koliko projekata će krenuti da bi se i moglo izaći sa tom cijenom. Drugo pitanje, kako će se dobiti dividenda iz skyway iz aktivnosti Skyway-a? Skyway tehnologija se provodi kroz ciljane projekte, Tvrtka dobiva prihode od ciljanih projekata koji, kada se oduzmu troškovi, formiraju se u dobit, a 20% neto dobiti prije svega sa dioničarama isplatit će se za dio, dividendu. Jo? Dakle, 20% neto dobiti se isplaćuju dividendu. Onda... Znakovi naše platforme Transnet, blockchain, nisu ni na koji način povezani sa dionicama skyway ili dividendama. Dakle, tokeni su posve drugačiji, dodatni alat, a detaljne informacije o platformi blockchain bit će pojašnjene na specijaliziranim tečajima koji će najvjerojatnije započeti u srpnju 2018. Dakle, ovaj mjesec, to je juli. E sad ovo je zanimljiva informacija, samo od dobiti koji se formiraju na alatu Transnet blockchain platforme smatra se i moguće je pokrenuti mehanizam koji će investitorima omogućiti da prodaju svoje ranije stečene dionice SkyVea po povoljniji stopi sa dobiti za investitore. To znači da će SkyVe omogućiti da. Naše dionice koje smo kupili pretvorimo u SkyWay tokene i da to pretvorimo u neku fiat valutu sa povoljnije stope, dakle sa nekoj, nekom dobiti. To je e, dobra informacija i baš se nadoveže na ono pitanje da li će SkyWay otkupljivati. Dakle, Skyway neće otkupljivati po 1 dolar, ali će omogućiti da prije izlaska na burzu, ako neko bude htio prodati svoje dionice, pretvori u token i naravno onda u Bitcoin ili dalje u neku drugu valutu. Evo ja tako to razumijem, a dobit ćemo više informacije na ovim specijaliziranim seminarima, pa ćemo onda znati i više. Evo, isto važna informacija, trenutačno dio Skyway Capital tema radi sa tri vrlo jaka investitora iz različitih područja, međusobno povezanih, a jedan od ova tri potencijalna investitora koji su ozbiljno zainteresirani za naš projekt, vrlo je moćan Internacionalni mirovinski fond. Sve to nam omogućuje da se ozbiljno zapitamo na kojoj fazi razvoja može naš projekt biti u sljedećih jedan do dva mjeseca. Dakle, mi govorimo sada i jesmo u 12. fazi, ali kao što je već i ranije rečeno, da Unitski planira prepustiti određene dionice, odnosno preostale tri faze, velikim investitorima, evo sad je to službeno i tu objavljeno, a mislim za mjesec dana, evo točno za mjesec dana putujemo u Minsk i tamo ćemo vjerojatno petog sedmog dobiti i konkretnu informaciju. Trenutno među ciljanim projektima koji se razrađuju, projektna dokumentacija za ciljani projekt u Australiji pripremljena je na najvišoj razini prema kojoj je praktički moguće odmah započeti sa radom evo prva informacija službena da u australiji je sve završeno i praktički mogu početi graditi ne znam da li me čujete niko ništa nije napisao svi pozorno slušaju a tu ste dobro, jer ja se malo prebacujem na Word, ove informacije što sam pripremao. U rujnu ove godine u Berlinu predviđena je dugo očekivana premijera, brzo podni Skyway modul koji može ubrzati do 500 km na sat. Novost je jedinstvena na mnoge načine, pa čak i sada kada se vrlo malo zna o tome, mnogi ljudi su jako iznenađeni. Čini se da je poznato da je prijevoz putnika velikim brzinama vlakom iz mnoštva vagona ili aviona koje broji 250 do 300 putnika. A ova konfiguracija izgleda puno razumnije kao u smislu učinkovistosti sustava, tako i u pogledu njegove isplativosti. Međutim, ispostavilo se da ako promijenite pristup u organizaciji putničkog prometa, možete ponovno razmotriti utvrđene norme, izraditi vozila malog kapaciteta 6 do 8 osoba, a istodobno učiniti putovanje ne samo udobnijim, nego i pristupačnijim. Uređaj za transportne sustave velike brzine Skyway omogućuje organiziranje kretanje modula s intervalom do 2 sekunde. S kapacitetom svakog modula od 6 osoba moguće osigurati kapacitet do 500.000 putnika dnevno u dva smjera. Što je više nego dovoljno za apsolutnu većinu slučajeva bilo gdje u svijetu. Dakle, pri brzini od 500 km na sat, udaljenost između modula bit će oko 300 metara, što je sasvim prihvatljivo s gledišta sigurnosti. Da bi to bilo jasno, dovoljno je zamisliti autocestu s koji se automobili kreću na istoj udaljenosti od drugih. Kaže, isplativost, trošak modula sa šest sjedala za vrijeme masovne proizvodnje, biti će otprilike jednak prosječnom trošku automobila. Budući da vozilo velike brzine skyway ima isti sastav komponenata, motori, mala baterija koja može još voziti 100 km u slučaju kvara, interijera klimatizacijskog sustava. Pri izračenu cijene po putniku to čini Skyway mnogo ekonomičnijim od brzih vlakova. <gled> Automobili koji e, košta ovaj malo lošije sam preveo. <kuh> oko e, aha, svi automobili koji koštaju oko 5 milijuna eura i prevoze 50-60 ljudi, ako podijelimo trošak sa brojem mjesta, onda u slučaju brzih vlakova dobijamo 100.000 eura po putniku, dok u slučaju automobila i SkyViewa cijena će biti samo 5000 eura po osobi u vozilu, a cijena 15 do 20 tisuća. Dakle, Skyway na manjim veličinama može biti 20 puta učinkovitiji, ali glavni troškovi kretanja su troškovi energije i goriva, a Skyway je moduli velike brzine zbog izuzetnih aerodinamičkih karakteristika u ovom su pogledu neusporedivi očekivana potrošnja goriva u novom e, šestostrukom Unibusu, dakle evo to već iznose da će to biti e, Unibusa šest sjedala predstavljen u Berlinu. Troškovi iznose oko 8 litara benzina na 100 km staze, znači ekvivalent benzina. Ako se to odnosi na broj putnika, dobit ćemo 1,4 litre po putniku na 100 km što je oko 4 puta manje od onih za najbolje putničke zrakoplove. Onda fleksibilnost, skajevi sustav nadvožnjaka. S tim je povezana jedna izuzetno važna činjenica, u mnogim slučajevima male su u pogledu prostora i veličine modula poželjni. Bitno je da je takva konfiguracija voznog parka omogućila smanjenje potrošnje materijala, a time i troškove nadvožnjaka. I sve je jednostavno objašnjeno, svaki nadvožnjak će se savijati pod opterećenjem. Što je veće opterećenje, to treba jači nadvožnjak. Dakle, treba biti snažniji i proporcionalniji. Ako povećate modul za dva puta, nadvožnjak će biti teži, tako da će koštati više za svaki kilometar. Dok je produktivnost od 500.000 putnika na dan nezamisliva za većinu ciljanih projekata, sa kapacitetom ni modulom od 6 osoba može se osigurati bez ikakvih problema. I na kraju premijera brzog Skywaya u Berlinu nedvojbeno priprema mnoga iznenađenja, a danas to pokazuje temeljno novi pristup u svemu u logistici, ergonomiji, energiji, automatizaciji, a sutra Skyway može postati sam standard koji će biti jednak i koji će se sustreti sa drugima. Dakle, mi smo na početku jedne nove ere prijevoza, gdje će Skyway predstaviti svijetu, odnosno već je predstavio, a sad će početi implementirati jednu takvu tehnologiju, koju nema, dakle, nema nikakva konkurencija, nitko ne može ovako nešto za sada izgraditi, i moguće je svašta. Dakle, prognoze su svakakve, na, sa danom izlaska na burze već neki kažu 2, neko 5 dolara, a ako i ostane jedan dolar, i to će biti odlično. Jo? Još imamo tu informacije, da, a to ćemo staviti sve u grupu. O ovome 3D das sistem su mnoge novine pisale o skyway -u i predstavljali. Dakle, i Skyway, i to je u tri službene novine to predstavljeno, pa ćemo i te linkove isto staviti. Uglavnom, evo, Skyway od nas traži da se držimo imidža kompanije, da ne prodajemo dionice, nego da objasnimo ljudima kako, kako to sve funkcionira. Naravno, teško je to i reći, sve kompleksan je sistem, ja razumijem, svi mi stavimo nekakve reklame, ja istina ne reklamiram toliko na internetu, ja više ovako radim sa ljudima, uspostavim kontakt i onda sjednemo pozovemo na sastanak, ali naravno svako može birati kako, kako može i kako mu više odgovara. Ja? treba predstaviti projekt ljudima, e, postati materijale, razgovarati sa njima. <gled> Najbitnije je da e, ljudi dobiju korektne i prave informacije. Ja? I staviti u našu Facebook grupu, tu će biti sve objavljeno. I mislim da ovo smo vidjeli. <gled> Evo, sad opet kažu, nema tona, jel? Ali ima. Dobro, čujemo se. Uglavnom, evo, to su nove informacije. Ima nas oko 30 koji idemo u... u Minsk. Sad ćemo početi dati konkretne informacije za polazak i sve. Kaže Miloš u slučaju da se zadnje tri faze prodaje velikim investitorima, da li će imati zastoj i radu čekajući ciljane projekte. Da, nisam to rekao o projektima. Sada nisu dali nikakve informacije na zadnje dva webinare webinara, ali je očigledno da će četvrtog predstaviti i očigledno je da će prodati te tri faze jer predstavljaju ciljane projekte. Dakle, logički ako razmišljamo razumno, onda je to tako. 20% tokena, 80% dionica. Ne bi trebalo, ne bi smjelo biti raskoraka, nego ako sada oni, recimo, kažu mi prodajemo te tri faze, vama ostaje još, ne znam, 5-10 milijuna dolara u 12. fazi, kad se to rasproda, isti dan idu ciljani projekti. A možda i ubace između toga i ciljane projekte. Jedna neslužbena informacija, to su neki mađari rekli, da bi deseti mjesec trebao kreniti znači ciljani projekt, znači sad će ga predstaviti u desetom mjesecu bi trebala krenuti, krenuti prodaja tih ciljanih projekata. Uglavnom, neće biti raskoraka, to je sigurno, jer i Skyway Capital je ali sve, znači, cirkulacija mora, mora funkcionirati. Skyway Capital planira, znači to smo već i govorio, postati velika crowd investing kompanija koja će te ciljane projekte prodavati širom svijeta i dugoročno, vrlo, vrlo dugoročno raditi. I zato oni se i trude da imaju što manje problema sa zakonima određenim državama, da rade sve transparentno i po mogućnosti će otvarati urede u određenim državama. Službeno da ima 400 milijardi dionica, tako je, a znamo da je, znači to je kompletno, to smo već objašnjavali u nekoliko navrata, može malo ranije, ali 133 milijarde će ići na burzu, a od tih 133 milijarde 50, odnosno 49% prodaju dio nama, jel? Znači, od 400 minus 133 milijarde, onaj ostatak taj nikada neće ići na burzu Da li će kompanija dati da se ponove već kupljeni paketi? Pa ja se nadam da hoće, jer to se pokazalo, ali to će vjerojatno ono u zadnjoj, zadnjim trenucima da se rasproda da se očisti e, ostatak tako je bilo već dva puta i mislim da nema razloga da ne bude i sada isto tako da e, ja ću osobno to predložiti isto i pitati kud rašova da li se to planira. u Minsku ćemo se vidjeti pa za mjesec dana, jer to je uvijek najbolje ovako direktno kad malo razgovaramo. Onda postaviti takva pitanja i ako ima neki problem ili nešto, onda oni zapišu pa na taj način se uvijek brže riješi nego kad se dopisujemo sa njima. Ne mislim na ove probleme sa uplatama. Bilo je sada sa Cool javilo mi se 5-6 ljudi da nije novac odmah sjeo. Oni su to ručno onda kasnije pregledali, ako i ne reagirate od 1 do 3 dana su ljudima riješili, ali nije na odmet na četu napisati, poslati potvrdu, uslikati, jel? da vam uplata preko kartice nije sjela. U biti, to je RBK money, Znači, ide se na cool pay, ali nekako to prebaci na RBK Money i na taj način je to bilo stavljeno. Evo, kad smo već kod pitanja, imamo još vremena, slobodno evo pitajte nešto što vas zanima. Ja sam popio jedan sirup za iskašljavanje u 7 sati i to mi je problem. <laughs> Da li ima neke informacije kada se očekuje prva gradnja nekog projekta? Pa evo, ova Australija nam je sad prva službena informacija, ali rekli su da Junitski će najvjerojatnije objaviti prve gradnje, ali na EcoFestu. Brandirane kartice, RBK Mania, da, to smo već pitali. Kodrašov je dao službeni odgovor u e, Skype grupi i rekao je da su ih kontaktirali više puta RVK Mani da su oni usporili to izdavanje kartica i taj drugi ugovor, znači jedan ugovor imaju, a drugi još nije, nije riješen. Pa dobro, evo, ako da imam još jednu informaciju, čekam samo evo, potvrdu da vidim da li je stigla, nije još, sutra ćemo vjerojatno imati. Ja sam poslao gospođi Mariji koja nam stavlja na YouTube ove konferencije, evo sad sam kopirao baš iz tog maila. E, ovo su datumi webinara, dakle dva puta tjedno, znači već u četvrtak planiramo drugi, ali to ću objaviti kad mi ona potvrdi da, je, da nam je otvorila salu, tako dakle, da ćemo dva puta tjedno održavati webinare e, i sa informacijama i sa projektom. Ja ću više ovako informacije, a moji odlični suradnici, Kristijan, Nikica, Atila, oni će e, o projektu, o prezentaciji informacije o Emiratima. Nisam dobio nikakvu novu informaciju za sada. A to, Miloš, to treba knjigovođa dati službeni odgovor. Ja sam uvijek za da zarađeni novac pošaljete u banku da se prijavi, da se plati porez i onda ste mirni, onda vas niko nikada neće dirati i, i mirno ćete spavati. Evo dakle već u četvrtak onda možemo planirati, isto ostaju u 20 sati, skupit ćemo informacije, predavači koji će držati osim mene, isto će dobiti informaciju, a ja ću isto gledati, znači jednom ja, jednom neko drugi, da damo, ovaj, da budemo u toku sa tim zbivanjima. A evo kad završimo sada ovaj webinar, onda ću postaviti ove informacije, malo ću samo dotirati i u Facebook grupu, možemo i mailom poslati isto tako i ono što je Vesna dala za prevesti. Uh, ništa evo uh, ljeto je ovo su bile stvarno dosta informacija ali većinu onih važnih udarnih informacija ćemo dobiti u ekotehnoparku i drugi dan na seminaru koji će biti u minsku uh, za tu ulaznicu za taj seminar još nema u back officeu ali čim bude ja savjetujem svima vama koji putujete da prvi dan kupite, jer Kristijan se sjeća, on i ja smo ostali bez karata, a rekli su ima vremena, može se tamo, pa smo se morali onako provući između, a bit će sigurno 600-800 ljudi na tom seminaru. Evo, želim vam i dalje uspješan rad, malo se vikendima odmarajte, tko ima prilike neka se ode okupati u moru. I mi ćemo isto kad dođe vrijeme, ali evo sada još sedmi mjesec smo tu malo rješavamo ove poslove. Da, nisam ja ni vidio da tu ima još. Da li izlaskom na burzu kompanije dozvoljava nastav karijere, recimo sa Master eksperta, sa sljedećim projektima, recimo kao ovih Jurin paket, stično. Da, da, pa to naravno. U, to svi članovi upravnog odbora, tako da se ne moramo plašiti, su zato da ostane svima poslovni nivo i da se nadograđuje. Dakle, tu nema niko protiv i mislim da to stoji, nećemo sada izgubiti karijeru, jel? To je nastavljamo, jel, idemo na eksperta, top eksperta i dalje. Da, evo nisam vidio ove dolje poruke, eto. Da, da, snimljen je webinar. I Marija će objavi sutra, prek sutra, vidjet ćete u grupi ovaj webinar. Eto, hvala, lijepo. Želim vam ugodnu večer i do slušanja sljedeći puta.